Eto, profesore, hvala još jednom na razgovoru. Održani su ovoga mjeseca izbori za Europski parlament, pa da vidimo di smo, šta smo u tom pogledu. Nekako smo se naučili na političke procese u Hrvatskoj na nacionalnoj razini, a kako sad one izgledaju u Europskoj uniji, što se događa nakon provedbe izbora? Pa evo, najzanimljivije je naravno spekulirati o nekakvim ishodima za ove top pozicije, jel? Za vodeće pozicije u Uniji prije nego što završe izbori. Tako je bilo ovaj puta, međutim stvari se odvijaju najčešće u onom periodu nakon, jel? Izbora. Najveći strah je nekako bio da bi ovoj trenutnoj predsjednici Europske komisije, koja je zapravo izvršni organ Europske unije, Ursula von der Leyen, da bi njoj račune mogao pomrsiti ovaj rat desnih opcija, poglavito europskih reformista i grupacije Identitet i demokracija, koja je onako malo desnije čak opcija. Što se na kraju izgleda neće obistiniti, jer Ursula von der Leyen će vrlo vjerojatno opet postati predsjednice Europske komisije. Nekoliko stvari se tu poklopilo, nju je u korist, da tako kažem. Najveća stranka europska, to je Europska pučka stranka, je ne da nije izgubila ovoga mjesta u Europskom parlamentu, nego je dobila još trenutno 14, ali to nije gotova finalna brojka, jel? Moguće da će na kraju biti više, s obzirom da ima jako puno još uvijek neopredijeljenih zastupnika. Vidjet ćemo kako će se to odviti, ali svakako njihova snaga može još samo rasti u Europskom parlamentu, dok su primjerice snage liberala najviše izgubile. I to naravno ne ide baš na ruku Emmanuelu Macronu, koji je liberalni predsjednik Francuske iz te grupacije Renew. I u tom smislu nekakve kalkulacije o tome da bi netko drugi mogao postati predsjednik Europske komisije, mislim da su nakon nedjelje, prošle nedjelje pale u vodu. Tako da mislim da je baš danas je neformalni sastanak čelnika zemalja Europske unije, Europskog vijeća, jel? I tada će se vjerojatno neformalno dogovoriti podjela ovih triju glavnih funkcija, s time da nekako nepisano pravilo je da tri glavne stranke koje su najveće pojedinačne grupacije Europskog parlamenta će dobiti tri najvažnije funkcije. Dakle, Europska pučka stranka će dobiti predsjednicu Europske komisije. Socijalisti vjerojatno dobivaju čelno mjesto Europskog vijeća. To je nekako rezervirano, barem neformalno se priča već dosta dugo o Antoniju Costi, koji je već bivši premijer Portugala, koji mora odstupiti sa svoje dužnosti zbog skandala. Tu se u igri u priču se upleo i Pedro Sanchez kao potencijalni predsjednik Europskog vijeća, međutim po onome što čujem da je ipak u prednosti Antonio Costa. I naravno liberali dobivaju ovu treću najveću ili najvažniju funkciju, ako mogli bismo pričati o tome koliko je ona zapravo važna. To je visoki predstavnik za vanjsku politiku i sigurnosna pitanja, ono što je do sada obnašao Josep Borrell. To bi sada trebala, tu poziciju bi trebala dobiti Kaja Kallas, jel? Koja je estonska premijerka, koja se baš nije proslavila na ovim europskim izborima, ali očito još uvijek uživa povjerenje čelnika. Tako da tu postoji taj geografski balans, dakle imamo jednu naravno zemlju jezgre, Njemačku, koja dobiva najvažniju funkciju, jel? Onda dobivamo mediteransku zemlju, Portugalce na ovoj drugoj, i Estonci, dakle nekako Baltičke zemlje, Istočna Europa, jel? Dobivaju u treću. Tako da to je nekako izgledan ishod ovih priča o glavnim funkcijama nakon ovoga izbora. Ok, mi smo rekli da sada da Europska pučka stranka
osvojila nekih 14 ili 15 mjesta više u Europskom parlamentu nego u prošlom sazivu, ne? Za otprilike toliko mjesta je i povećan broj članova Europskog parlamenta, ako se ne varam. Sa 705 na 720, je li tako, ne? Da, to je u ovom sazivu je tako. Mislim, znamo da je bilo prije Brexita je bilo i više, jel? 750, sada je ta brojka 720, s time da se sastav, dakle, Europskog parlamenta može u budućnosti povećati, to je predviđeno, jel? E sad, hoće li to biti zbog proširenja Europske unije ili zbog moguće uvođenja onog što nazivamo transnacionalnim listama, to ćemo još vidjeti, ali recimo, ta ideja transnacionalnih lista je već dosta dugo se provlači i u znanstvenoj i ovoj, reći, stručnoj zajednici kao nešto što bi moglo pridonijeti vidljivosti europskih izbora u domaćim ovim političkim procesima, jel, s obzirom da obično imamo 27 različitih izbornih procesa za izbor u Europski parlament, 27 različitih procedura, pravila dobnih granica za kandidaturu, dobnih granica za glasovanje, izbornih modela, sve je vrlo različito. Sa tim transnacionalnim listama bi se onda uveo jedan zajednički element gdje bi, da tako kažem, Europralji mogli birati europska lica, jel? Da bi kandidate, iste kandidate mogli onda birati građani Hrvatske, Slovenije, jel, Mađarske i tako dalje, i na taj način bi se omogućilo da i europske teme na neki način dođu više u fokus tih izbora, a i nekako onda taj legitimitet tih zastupnika bi se povećao. Sad vidit ćemo, to je onako u zrakopraznom prostoru lebdi ta ideja, još uvijek nekako nije u potpunosti prihvaćena, tako da nisam siguran da je izgledno da ćemo to vidjeti u idućem ciklusu. Može li se već sada možda neko iz Hrvatske kandidirati za europskog zastupnika u Portugalu ili obrnuto? Pa ne, to u principu nije moguće. Iako imate situacija da, ako se dobro sjećam, u Francuskoj, dakle, imate jednog Talijana koji je na listi Francuskoj. Dakle, to je moguće, jel, ali u praksi se baš ne dešava, jel, ne susreće se. Osim ako ne postoje neke ove baš malo mozgu, snažne veze. Da. Mislim da mi je negdje malo mozgovna serija Državnik novog kova i da je Bastard se kandidirao na izborima za Europski parlament izvan Velike Britanije nakon što je ovaj izgubio ovaj u Engleskoj. Ali da. Ovaj, dobro, eto malo i popularne kulture. Jeste pratili ovog Bastarda? Pamtite tu seriju? Pamtim ovoga, doduše nisam ovoga redovito baš pratio. Okay. Dakle, imamo sad ovakvu situaciju kako sam ja zabilježio, možda sam pogrešno zabilježio, pa ćete mi ispraviti. Dakle, 720 mjesta, Europska pučka stranka 190, Progresivni savez socijalista i demokrata 136, Renew Europe, to su ti liberali 80, ili tako, ne? Da, trenutno, da. Evropski konzervativci i reformisti 76. Sad bi tu malo zastao, jer mi ime ove političke grupacije bilo je kontradiktorno, ne? Dakle, šta su ti, kako je to grupacija koja se zove Evropski konzervativci i reformisti i zašto oni tako zovu? Pa da, to je grupacija koja je zapravo na tom desnom spektru, voli ih se sad nazivati tvrdom desnicom, ne krajnjom desnicom, jel? Jer ovi grupacije identiteti i demokracija nekako su još euroskeptičnija opcija.
Ono što vrijedi za jednu i za drugu grupaciju, one su euroskeptične opcije, međutim oba dvije su, barem ove zaštitna lica, obaju grupacija ne njeguju više baš javno ovaj tvrdi euroskepticizam koji bi zagovarao nekakav izlazak država članica iz Europske unije, ali one su euroskeptične u mjeri da zazivaju što manje ovlasti europskih institucija je povratak suvereniteta državama članicama. Jel? Dakle, one su za Europu snažnih država. To je onako prva odlika. Druga odlika koja nekako krasi jednu i drugu grupaciju je da su one anti-imigrantske, jel? One zagovaraju čistu Europu, Europu koja bi njegovala ovog kršćanske vrijednosti. One imaju vrlo stroga stavove, restriktivne stavove po pitanju imigracije, zaštite granica Europe, jel, tu onako iskaču neka imena poput Marine Le Pen, Giorgia Meloni i naravno Viktora Orbana, koji nije član ovoga nijedne od tih grupacija, jer je on, ako se sjetimo, prethodno je Fidesz, stranka Fidesz bila članica Europske pučke stranke, pa je onda nakon dugo ovoga lomljenja izbačena iz te stranke, iz te grupacije i stranke, jel? A ono što je nekako razlika između te dvije grupacije je taj stav oko Rusije, jel? Tu je europski reformisti i konzervativci, oni su imaju proturuska uglavnom stava ili su ublažili svoju retoriku po pitanju podrške Rusije, ako znamo da prije ove dakle invazije, prije rata u Ukrajini, su lideri poput Giorgia Meloni imali blagonakloni pogled prema Putinu, jel? To se dijelom mijenja, međutim u ovoj grupaciji identiteti demokracije oni ovoga kod njih i dalje prevladava taj stav da bi dakle Europa ne bi trebala podržavati više Ukrajinu, da bi trebalo osigurati neki mir i dogovor sa Rusijom, i u tom smislu u toj grupaciji imamo najviše tih skandala koji se tiču stranog utjecaja, jel, na njihove zastupnike, što kineskog, što ruskog. Tu je pogotovo bila zahvaćena ova stranka AfD u Njemačkoj, koja je u konačnici i izbačena iz te grupacije zbog niza nekih skandaloznih izjava Maksimilijana Kraha, koji je ovoga nekako vodeće lice te stranke bio prije ove izbore u Njemačkoj. I u suštini ono što također bih rekao, jel, zašto imaju ovaj demokraciju u svom nazivu, je oba dvije te grupacije zagovaraju ovaj više direktne oblike demokracije, jel, to je ono vratimo narodu glas, i ne moramo ići daleko da vidimo kako se to manifestiralo i kod nas. Primjerice, ako pogledate ususret europskih izbora, imali ste Most koji je zagovarao, jel, da se u europskim ugovorima stavi kršćansko nasljeđe ili tekovine u temeljne ugovore, i to putem Europske građanske inicijative. Jel, oni jesu za jačanje tih inicijativa koje su sklone referendumskom odlučivanju, jel, i davanju veće važnosti građanima, da tako kažem. Jel. A koji bi bio neki, koje bi bilo utemeljenje tog skepticizma prema izravnoj demokraciji i iznom sudjelovanju građana, pa i preko tih referenduma? Ove grupacije su za tu vrstu, jel? Jer to je, one su za izravnu demokraciju, jel?
na teoretskoj razini, zašto ne izravna demokracija? Da. Pa mislim tu je puno je nekakvih razloga, mislim uvijek ćemo reći treba štititi onu manjinu koja je ranjiva, jel obično te naročito krajnje desne stranke imaju stavove koji su antiliberalni, jel koji su i antiimigrantski, postojem da bojazam da sa tim instrumentima izravne demokracije bi se moglo ugroziti ta nekakve tekovine liberalne demokracije koje smo dosegli, jel, nekakva razina ljudskih prava. Ovoga. A s druge strane je naravno ovaj argument da stranke krajnje desnice, pa ako hoćete onda i krajnje ljevice također, jel, su puno vještije u mobiliziranju emocija građana, jel, puno su vještije u tome da kompleksne društvene probleme prikažu vrlo jednostavnima, dakle rješenja su uvijek vrlo jednostavna, jel, prema njima i ne libe se reći ono što jedan dio građana misli, jel, dakle to je ono speaking truth to power, jel. Dakle, to na neki način privlači ljude i tu je strah da bi, dakle, tom retorikom koja je obmanjujuća bi se moglo navesti na krivi trag građane, pogotovo one mlađe, da glasaju za neke radikalne poteze, jel, koji mogu dubokom promijeniti ovoga stanje demokracije, jel, u državama. Kažu vijesti, zeleni su doživjeli neuspjeh na ovim izborima. E sad postoji ta grupacija zeleni EFA, European Free Alliance. Što znači to European Free Alliance? Što su oni? Pa imate različite, dakle, grupacije u... Dakle, to nije samo slučaj sa zelenima, imate druge grupacije koje su primjerice liberali koji se sastoje od različitih političkih stranaka, europskih političkih stranaka, jel? Recimo imate na razini ovih liberala imate ALDE i druge grupacije, jel? Recimo Macron nije član ALDE, jel? Te najpoznatije europske političke stranke, slično, dakle, sa zelenima EFA je samo još jedna od tih zelenih stranaka koje, dakle, onda zajedno čine grupaciju u Europskom parlamentu. Dakle, jedno su ove, da tako kažem, grupacije u Europskom parlamentu, to su nekakvi klubovi zastupnika, da tako kažem, jel? A drugo su europske političke stranke, jel? Koje postoje neovisno o procesima koji se odvijaju u Europskom parlamentu. Okay. Dakle, što je li istina da su ti zeleni doživjeli taj neuspjeh i ako je, kako ga se tumači? Pa da, zeleni definitivno uz liberale, za koje smo rekli da su izgubili otprilike 20-ak mandata, su također jedni od gubitnika ovih izbora. U tom smislu može se reći da su glavni izvori njihovog neuspjeha pad podrške u dvije najveće države članice, dakle u Francuskoj i Njemačkoj. I odatle dolazi taj najveći pad, jel? Zelene su u nekim državama dobile podršku gdje prije nisu dobile, pa recimo vidimo da u Hrvatskoj imamo jedan mandat odlazi njima. Spekuliralo se da bi moglo biti dva, na kraju ispao jedan. U Skandinaviji su dosta relativno dobro, ajmo reći tako, prošli zeleni, ovoga, ali kad se podvuče crta, ipak je to puno manje nego 2019. godine, kada je upravo te dvije države, jel, u Francuskoj i Njemačkoj, ti klimatski protesti i tema klimatskih promjena bila jako važna i gdje su i mladi dobrim dijelom mobilizirani da glasaju na europskim izborima. Sad je taj nekako klimatski entuzijazam splasnuo sa čitavim nizom drugih tema koje muče europske građane, inflacija, troškovi života, rat u neposrednoj blizini, pitanje obrane,
ovoga, čitav niz drugih stvari, stambeno pitanje, da ne kažem. I tu su jedan dio kolača, dakle tih tema su zelenima i socijalistima uzeli, naravno, ova krajnja desnica, jel, koja gdje više nije, ne postoji monopol nad tim socijalnim temama na ljevici, već desnica već dosta dugo pokušava pitanje, jel, malog čovjeka staviti u prvi plan, pa onda tu imamo malog mladog čovjeka, pa imamo malog poljoprivrednika, jel, sve te nekakve trope koje desnica uspijeva privući sebi sa jednostavnim rješenjima. Ali, dakle, što se tiče samih zelenih, da se vratim na to, oni su, imaju manje glasova i zato su sada skloni tome da, kao pod navodnicima, gubitnici ovih izbora, se ipak prometnu na neki način u pobjednike, da se uključe tu pobjedničku koaliciju u Europskom parlamentu, i oni su sada skloniji nego prije podržati formalno Ursulu von der Leyen kao predsjednicu Europske komisije kad dođe glasanje na dnevni red u Europskom parlamentu. Pa bismo onda imali, ako ne za cijeli mandat, onda barem za ovo izglasavanje komisije, za izglasavanje predsjednice komisije, bismo imali, dakle, liberale, zelene, socijaliste i pučane, koji bi se dogovorili za izglasavanje Ursula von der Leyen, jer su brojke su jako na knap. Ja, već prošlom sazivu 2019. Ursula von der Leyen vrlo na knap je dobila te izbore sa 9 glasova više. Ne glasaju uvijek svi ni iz pučana, niti socijalista, niti liberala za nju. U tom smislu, s obzirom na manje brojke u ovom sazivu, dakle, te tri grupacije imaju manje glasova nego u sazivu 2019. Ta margina pogreške onda je i veća, dakle, ona mora namaknuti od negdje glasove dodatne. Sad, jedna je ta opcija bila, idemo desnije, jel, otvorimo vrata Giorgi Meloni, koja je, ono, apsolutna izborna pobjednica u Italiji bila, ili idemo se okrenuti ovim tradicionalnim proeuropskim strankama centra, jel, koja onda ubrajamo i zelene na neki način. I tu se nude sada zeleni, jel, oni se nude, ali ne bezuvjetno. Jel, sad, pitanje će biti u kojoj mjeri će nova komisija uspjeti izdržati ove pritiske sa desnice da se europski zeleni plan održi. Tu zeleni ustraju na tome, ali su spremni na kompromise. Međutim, zahtijevat će, primjerice, da se veći naglasak stavi na stvari poput pravedne tranzicije, da više sredstava ode na pravednu tranziciju, što do sad nije bio baš slučaj sa ovim postojećim instrumentima, i da se, naravno, pomogne lokalizirati taj europski zeleni plan, koji je, što je veliki problem zapravo bio u ovom cjelokupnom razdoblju, da postoje velike barijere da, primjerice, građani uzmu stvari u svoje ruke i postanu energetski samodostatni, jel, da se njeguju i podupiru energetske zajednice energetske zadruge s jedne strane, primjerice zelena tranzicija, a s druge strane da se po pitanju proizvodnje hrane, jel, u poljoprivredi, da se jasnije potiču mali i srednji proizvođači i da im se nude veći poticaji za ekološku proizvodnju hrane, što do sad nije bio baš slučaj. Jel, vi ako proizvodite ekološku hranu kod nas, Europska unija vas neće nagrađivati za to. Znamo da je taj sustav potpora se bazira na veličini zemljišta, dakle na veličini hektara. Veliki igrači dobivaju velike poticaje, oni mali ekološki proizvođači, lokalni proizvođači ne baš. Jel? Tako da, nekoliko tu stvari koje će zeleni sigurno htjeti za uzvrat ako će podržavati ovu komisiju. Iako u praksi moram reći da to sam vjerovat da će u ovom novom sazivu se nastaviti trend koji već se pokazao u ovom sazivu, a to je da kod individualnih glasovanja, kad se glasa o pojedinom
zakonodavnom prijedlogu jel, u Europskom parlamentu, vi ćete imati prigodne, takozvane prigodne koalicije. Jel? Kod jednog zakonodavnog prijedloga će se složiti liberali, pučani i ECR, jel, ovaj desni opcija, kod nekih drugih će možda biti koalicija šira na ovoj, u ovom centru, dakle socijalisti, pučani, liberali i možda zeleni, tako da sve će ovisiti od teme do teme kako će se slagati te koalicije, nekad će zeleni biti na dobitku, nekad će desnica biti na dobitku. Jel? Ok, ali eto, spomenuli ste sad nekoliko tih pojma kao što je zelena tranzicija, primjerice. Ne? I o tome slušamo i primjerice, evo naš gradonačelnik Karlovca je, to mu je svaka druga rečenica mu je o zelenoj tranziciji. Vi ste pisali o pametnim gradovima i ja ne znam sad šta sve to znači i ako možemo te pojmove pojasniti, ulitim neki sadržaj na jednostavan način da bude razumljivo ljudima. Pa dakle, šta je zelena tranzicija, zašto se ona toliko spominje? Pa, zelena tranzicija došla u fokus dakle, Europske unije 2019. sa tim Europskim zelenim planom koji je nekako kompendij ili dakle, skup različitih inicijativa kojima je cilj da Europska unija do 2050. godine postane klimatski neutralni kontinent. To znači da kao Europa težimo tome da što više smanjimo naš otisak stakleničkih plinova, jel, naš carbon footprint, što znači da ne emitiramo toliko stakleničkih plinova kao prije i da te emisije smanjimo najmanje moguće. Naravno, one se neće do 2050. u potpunosti svesti na nulu, zato se govori o neutralnom, klimatski neutralnom kontinentu do 2050. Što znači da će nam tu morati pripomoći i različite tehnologije koje će neutralizirati CO2 emisije koje ćemo i dalje ispuštati 2050. godine. Dakle, ta zelena tranzicija u tom smislu nas treba dovesti do toga da utjecaj na klimatske promjene koji dolazi od čovjeka ili koji potječe od čovjeka svedemo na minimum, a u isto vrijeme da našu ekonomiju transformiramo prema održivoj ekonomiji, prema kružnom gospodarstvu, tako da minimiziramo štetu na okoliš koja nastaje od samog procesa proizvodnje preko konzumacije pa onda i odlaganja otpada. Jel? Treći element, dakle, pričamo prvi ovaj klimatski, naravno, aspekt da doprinesemo borbi protiv klimatskih promjena, drugo je da ekonomija postane održiva, to jest kružna, i treći element je ovaj društveni element da građani kroz tu tranziciju prođu što bezbolnije, naročito oni gubitnici tranzicije, jer uvijek kao znamo svaka tranzicija sa sobom donosi pobjednike i gubitnike, jel? I tu je nekako Europa najviše podbacila do sada, jel? O tome sam dosta pisao, jel? O nastojanjima Europske unije da zelenu tranziciju čini pravednom ili da, kako kaže taj gida, jel? Da nitko nije zapostavljen ili no one is left behind, jel? Tu baš Europa nije svoje riječi potkrijepila djelima i tu krivica leži i na Europskom parlamentu, ali i na Vijeću Europske unije koji je sačinjen od predstavnika država članica, jer dva ključna instrumenta koja su trebala financijski pripomoć građanima da prebrode tu zelenu tranziciju, a to je Fond za pravednu tranziciju i ovaj Social Climate Fund, jel? Klimatski socijalni fond, oni su jako, jako skromnih budžeta i ograničenog dosega. Jel? Ne obuhvaćaju sve probleme zelene tranzicije, u tom smislu nisu sve obuhvatni. Jel? I onda vam se dešavaju ovakve situacije da
da imate i prosvjede poljoprivrednika. Uskoro vjerojatno, osim ako, ni, ako se nešto ne promijeni u zakonodavstvu, vidjet ćemo vrlo skoro i efekte ovoga i u cijenama goriva i u cijenama primjerice plina, ljudi koji se griju na plin. To će sve poskupiti, jel? Kao direktna posljedica nekih odluka koje je Europska unija donijela. A ti fondovi za pravednu tranziciju su nedostatni da pomognu svima, jel? Da nekako premoste to razdoblje prilagodbe. Tako da tu će morat, tu su recimo zelene opcije i socijalisti zagovarali ovoga puno veća sredstva u narednom periodu da se osnuje jedan socijalni klimatski fond kao produžetak onoga što već postoji, ali sa puno većom alokacijom sredstava da bi se ta vrsta socijalnih i društvenih problema mogla efikasnije riješiti u državama koje nemaju možda toliko novaca da se samostalno time bore. Jel? Ok, dakle, što sad primjerice, koji su glavni izazovi koji očekuju novu ili novu staru vlast u Europskoj uniji? I možda još prije toga da pojasnimo, koje sad, da pojasnimo ljudima da im bude jasno, dakle, koja je sad razlika između Europskog vijeća i Europske komisije u pogledu nadležnosti i kako se oni nadopunjuju? Jer to su dva izvršna tijela, tako? Ovako, dakle, kad pričamo o tome tko donosi odluke Europske unije, ne donosi ga samostalno Europski parlament. Jer Europski parlament je samo jedno od dvaju zakonodavnih tijela, drugo je takozvano vijeće Europske unije ili vijeće ministara. Te dvije institucije imaju moć suodlučivanja. Svaki zakonodavni prijedlog koji primjerice Europska komisija, koja jedina može predložiti zakonodavni akt, ona ih dostavlja i Europskom parlamentu i Vijeću Europske unije. Ta dva tijela raspravljaju o tim prijedlozima. S jedne strane u Europskom parlamentu to raspravljaju političke grupacije, jel, ovisno o političkom predznaku, socijalisti, liberali, konzervativci i tako dalje. A u Vijeću Europske unije sjede ministri država članica, 27 zemalja, jel? Oni štite nacionalne interese. Jel? I tu je ona ključna kakofonija koju vidimo u javnom prostoru kad pričamo o tome što europarlamentarci trebaju raditi u Europskom parlamentu. Nekako je sukus ove europarlamentarne kampanje bio u tome da su se političke stranke natjecale u tome tko će snažnije i glasnije zagovarati hrvatske nacionalne interese u Europskom parlamentu. A to nije uloga, to nije primarna funkcija Europskog parlamenta. U Europskom parlamentu se zastupaju interesi Europljana, dakle cijele Europe, europskih građana. I naravno da postoje situacije u kojima europarlamentarci glasaju po nacionalnim linijama i to je evidentirano, to znamo. To je najčešće oko vrlo kontroverznih tema poput migracija, ovoga ili socijalnih pitanja ili stvari koje se tiču nekakve industrije koja će možda biti zahvaćena nekakvim odlukama, pa onda nacionalni zastupnici glasaju onako kako bi države glasale, ali u suštini Europski parlament zastupa interese građana kao cjeline, jel? Da nam kao Europi bude bolje, ne samo nekim partikularnim dijelovima. Dok u Vijeću Europske unije, dakle, države članice. A sad treća institucija je Europsko vijeće. Dakle, Europsko vijeće je institucija koja okuplja čelnike zemalja. Dakle, to je najviša politička razina i to je ono kad vidimo na televiziji, kad građani vide da ovoga se okupljaju Macron, Plenković dolazi, jel? Svi čelnici zemalja Europske unije se okupljaju, to mogu biti premijeri ili predsjednici, jel?
I oni imaju tu ulogu da daju naznaku ovim institucijama koja je njihova volja. Jel? Oni daju nekakav strateški smjer Europskoj uniji, pa tako primjerice sada u skorijoj budućnosti će Europsko vijeće izdati plan, strateški petogodišnji plan, takozvanu stratešku agendu koja na par stranica postavlja prioritete Europske unije za idućih 5 godina. Jel? I to se europskim institucijama gleda kao svojevrsni okvir kojih se trebaju svi držati. Jel? Jer ako vam države članice nešto ne žele, onda se to neće niti desiti u Europskoj uniji. Jel? Jer u konačnici uvijek su te države članice te koje mogu stopirati neke zakonodavne procese na tom kraju i to se dešava, jel? To se dešava sve više i više da pojedinačne čak države, čak nakon što je postignut dogovor između Europskog parlamenta i vijeća, počinju dizati svoje ruke i govoriti da one neće prihvatiti neki zakonodavni prijedlog. I onda se moraju tražiti nekakvi kompromisi dodatni. Jel? Tako da Europsko vijeće je najvažnije i ono je sve važnije. Jel? Zadnjih 15 godina bilježimo, naravno nakon one velike ekonomske krize 2008. godine, Europsko vijeće više nije samo strateška institucija koja promišlja nekako u nekakvim abstraktnim terminima što bi trebali biti neki abstraktni prioriteti Europske unije. Ona je ušla sada sve najsitnije detalje odlučivanja o pitanjima poput proračuna. Pa tako, ako neko od zainteresiranih građana želi vidjeti kako to u praksi izgleda, neka se vrati na 2020. godinu kad se pregovaralo u 7. mjesecu na onom famoznom summitu koji je trajao nekoliko dana, kada su zaključke donijeli čelnici zemalja o višegodišnjem proračunu, dakle to je onaj sedmogodišnji proračun, i o instrumentu EU sljedeće generacije. Dakle, to je dokument, ti zaključci imaju 65 stranica. Jel? To je nešto što prije nekih 20 godina nije bilo zamislivo, ali sada, dakle, čelnici svoje šape, da tako kažem, stavljaju sve dublje i dublje, odlučio sve više i više toga i njihova uloga je sve važnija u svakodnevnom funkcioniranju Europske unije, a ne samo u ovom strateškom. Hvala vam puno, profesore, na razgovoru. Ostalo nam je tek 10 sekundi na Zoomu, pa još jednom sve najbolje i sretan radni tjedan. Hvala na pozivu. Živjeli.